iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus, dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. U istinu, jaram je moj sladak i breme moje lako.